Zavod za dječju stomatologiju. Ovo je naša mala ambulanta. Ovdje se održavaju kliničke vježbe sa našim studentima i također ovdje se održava i ambulanta. Trenutno je u toku turnus gdje studenti 6. godine rade na malim pacijentima koji su danas naručeni u ambulantu. Puno smo uložili u zadnjoj godini zapravo u vizualni identitet našeg odjela, pa bi htjeli da to evo sada i pokažemo. Našim malim pacijentima koristimo razne metode prilagodbe ponašanja za vrijeme kliničkog rada. Tako evo ovdje imamo primjer gdje koristimo i sunčane naočale da bi naši mali pacijenti se osjećali puno ugodnije i da im ne smeta svjetlo, to je ono na što se oni najčešće žale. Koristimo razna pomagala u svakodnevnom radu da bi djeci zapravo predočili kako pravilno održavati oralnu higijenu za vrijeme rada u našoj ordinaciji dječje stomatologije. Evo ovdje imamo jedan model na kojem mala djevojčica uči kako pravilno prati zube uz demonstraciju naših studenata. Naša velika dvorana na koju smo evo izuzetno ponosni, ugodna je za provesti vrijeme našim pacijentima i našim studentima i ovdje također se nalazi aparat za sedaciju koji nam je isto pomoć kod pacijenata kod kojih ne djeluju naše metode prilagodbe za zapravo završiti neki zahvat koji je potrebno. Kao pomagalo u svakodnevnom radu kod fobičnih pacijenata, anksioznih pacijenata, jako male djece i kod pacijenata koji nikako ne pristaju na rad u stomatološkoj ordinaciji, velika pomoć nam je zapravo aparat za sedaciju. On je vrlo jednostavan za upotrebu, nalazi se u našim dvoranama i sastoji se od boce oksidula, boce kisika i monitora na kojem možemo kontrolirati količinu koja se ordinira u svakodnevnom radu. Znači pomaže nam da nam se pacijent opusti i da možemo dalje pristupiti zapravo izvršenju kliničkog zahvata kojeg smo planirali taj dan. Molim te Klaudija, izaberite koja boja maskice ti se najviše sviđa. Narančasta, baš si lijepu boju izabrala. Lijepo. E, ovo izgleda kao mantica. Jel, dobra, ajde nakloni se, ja ću ti ju sad staviti na nos, a ti se duboko diši. I reci, jel ti fino miriši ta maskica? Evo. Tokom kliničkog rada najvažnija nam je dobra suradnja i kvalitetna koju nam pružuju naše medicinske sestre. Evo i sretni smo da u svakodnevnom radu dobro surađujemo.